Mami mobitel, znaš šta sam napravila sa njegom? Sakrila ga malo ispod kauča. Igračke u parku, igračke u vrtiću, igračke kod kuće. Gotovo da nema mjesta gdje su djeca, a da nema igračaka. No koliko im ih zapravo treba? Iako je u početku kupovala po vlastitim željama, Marina danas pazi koliko i koje igračke kupuje, budući da je primijetila kako osim što se igračkama zatrpava Dorijanova soba, jednostavno se ne stigne sa svima igrati. Ko se igra dosta s kockicama najviše, to slaže. Slaže robote, naučuje svašta slagat, mostić, baš najviše sa kockicama. Dosta se igramo, evo recimo taj Ratovi zvijezda, pa suprug moj zapravo najviše, više nego ja, pošto imamo sad i drugu bebu. Dosta pričamo i gledamo filmove, ponavljamo. Jedan od problema pretjerane kupovine igračaka može biti i taj da se dijete jednostavno brzo zasjeti jedne jer zna da će uskoro dobiti drugu. No Marina je tome doskočila na taj način da Dorijanu sada kupuje samo one igračke za koje zna da mogu trajati, te da će mu biti zanimljive i za koju godinu. Tada je dobro ili maknuti i neke igračke na neko vrijeme, nekoliko tjedana ili čak nekoliko mjeseci i onda ih ponovo prezentirati djetetu. Tada dijete se može ponovo s njima igrati na isti način, ali će mu sad to biti novo ili ih nije imao neko vrijeme, ili ih pak može koristiti na neki novi način gdje će uvesti neke nove elemente u igru. Zapravo i mi roditelji volimo igračke. To je kad kupujete onda kao da kupujete i sebi, ali mislim ne sve. Tako da, pošto imam 2 dečka i dosta toga mi se sviđa što nema kod nas, onda sam to naručivala po slikama, pitala sam tko želi napraviti, naišla sam da mogu, tako da smo robote napravili, kutiju drvenu, malu vješalicu, tako neke stvari smo napravili smo. Pa uvijek je dobar izbor nešto zajedno napraviti, ali ne samo da se stvori nekakva nova igračka ili zanimljiv predmet, nego tu se naravno veliki faktor ima to zajedničko i provedeno vrijeme sa djetetom, tako da je to onda bolja varijanta. Isto tako, ako se nešto i kupi u dobi kada je dijete, ne znam, bilo mlađe i kada mu je taj predmet služio, ne znam, samo kockice da bi ih složio po veličini ili tako nešto, kada dijete odraste, ponovo mu se može prezentirati isto ta igračka, ali kojeg će ovaj puta koristiti na potpuno drugi način, ne znam, da od toga izgradi neku kuću, neku cestu ili već tako nešto. U dijeljenju igračaka je kako kad, ovisi kako je raspoložen, ali što čujem, mislim, on ide u vrtić, tamo nisam čula da baš ne dijeli, što su nam dolazile ovdje, pošto mi imamo sve cure nečakinje, znači sve djevojke su, dijeli, da, dobar je. Nismo imali još baš vrisku da ne da. Još uvijek nisu isprobali zamjenu igračaka s prijateljima, niti su morali objašnjavati Dorijanu zašto neku igračku koju ima njegov prijatelj ne mora imati on. A najveći izazov ipak im je bio naučiti ga da svaki odlazak u trgovinu ne znači i nova igračka. Kako izgleda? Naučili smo ga od početka, od malena, da znači pokupujemo što nam treba i onda prođemo dio sa igračkama. Nekad kupimo nešto, ali većinom ne. Znači on to pogleda, kaže kupit ćemo sljedeći put. Uglavnom razgovorom, najviše razgovorom smo riješili to da ne može dobiti sve. Od malena se djetetu izgrađuje vrijednostni sustav, odnosno što će mu u životu biti bitno. Ako je navikao da će svakim odlaskom u trgovinu dobiti neku novu igračku, vrlo vjerojatno te igračke neće baš za dijete imati neko značenje. I zato je puno bolje da se uloži vrijeme u to da se osmisli kako može možda drugačije koristiti nešto što već ima ili sam možda osmisliti neki drugi način igranja sa nekom igračkom, nego konstantno kupovati nove igračke. Tada te igračke nekako brzo izgube i svoj značaj, upravo zato što se dijete ni ne potrudi smisliti neki dodatan način kako bi se mogao zaigrati s tom igračkom, već naprosto je odbacio, zna da će uskoro dobiti neku drugu.